bar zapravo smisao ove konferencije i što želite zapravo promijeniti u našem sustavu kažnjavanja djece? A, cilj konferencije je upravo da ne kažnjavamo djecu. Cilj konferencije je da pokažemo da s djecom možemo na drugačiji način. Govorim djeca, osobe do 18 godina, u našem kaznenom pravu i u prekršajnom zovemo ih maloljetnici. Dakle, onaj koji dođe u sukob sa zakonom ne mora nužno ići na sud i ne mora nužno proći cijeli onaj formalni postupak koji bi doveo do neke odluke koja bi sudska odluka njemu ne bi promijenila njegovo ponašanje. Naš način alternativnog postupanja je u stvari zaustaviti prvo neprihvatljivo loše ponašanje maloljetnika, djelovati na njega tako da on prihvati svoju odgovornost, pomoći roditelju u onim odgojnim postupcima, vezati to dijete za svoju lokalnu zajednicu, dakle zajednici pružiti jednu sigurnost da oni mogu sa svojim maloljetnicima na drugačiji način raditi i da u stvari dobijemo jednu grupu mladih ljudi koji će, vidjet ćete jedan dobar snimljeni spotić koji su nam upravo radila djeca i koje su djeca iskazivala zašto je takav jedan stop program drugačiji i dobar za njih i zašto ga oni prihvaćaju. Recite moj kampanju, čemu se radi, koje je zapravo su cilje? Pa kampanja Djeca ne počinitelj je nastala u skopu projekta Alternativni načini postupanja prema maloljetnicima, gdje smo htjeli zapravo osvijestiti javnost oko toga da djeca koja su počinitelji su primarno djeca. Jer često kada djeca počine neko prekršajno ili kazneno djelo, gledamo ih kroz leću tog prekršaja i njihovog ponašanja, a zaboravimo da su oni i dalje djeca kojima treba naša podrška i pomoć, a ne samo kazna. Dobro, evo imamo podatke o porastu nasilja u školama, kako to riješiti? Meni je drago da ova kampanja zapravo prezentirana upravo dok pričamo o nasilju u školama i užasno je važno da znamo da djeca koja čine nasilje imaju neku pozadinu iza toga. Ponekad je riječ o nekim organskim smetnjama, ponekad su to djeca koja i sama doživljavaju nasilje kod kuće, ponekad su to djeca čijim roditeljima je potrebna pomoć u tome da nauče na koji način im pristupiti i kako ih odgojiti. Tako da je važno da djelujemo preventivno, a onda kad se nasilje dogodi da zaista pokušamo razumjeti cijelu sliku, a ne okriviti dijete, jer je dijete tek simptom onoga što se događa. Zdravo, ja sam Gorna. Prezime? Kulić. I što je odbor mladih? Odbor mladih vam je mjesto u kojima mi govorimo ime djece koje i mladih koje imaju problema. I pokušavamo starijim osobama, pogotovo roditeljima, ukazati na njihove probleme i kako da pomognu njihovoj djeci. Kako pomoći djeci s problemima? Postoje razne načine. Jedan od boljih načina jesu psiholozi. Pogotovo zato jer oni ne govore djeci da su nešto krivo napravili, već upućuju ih na njihove vreline i pomažu im da spoznaju sami sebe i kako se bori u vezi idućih problema. Dobro, što si svidao mojim tijom postići? Kakav video si napravio i koje su poruke? Napravili smo video samo vezano s to program. Napravili smo ga zato jer podržavamo to program i želimo ga promovirati, em zato što je novi unaprijeđen, isto zato ga podržavamo jer djeca ne mora ići u zatvor zbog nekih manjih pogrešaka koje su napravili u životu. Isto tako htjeli bi podržati sve druge programe koje su novo nastupili.